Bog svima i dobrodošli na moj kanal. Danas ćemo proći kroz moj proces snimanja videa za YouTube. Ako želite čuti još savjeta o YouTube i društvenim mrežama, pretplatite se jer svake srijede vam donosim video sa novim savjetima. Naravno, kratki disclaimer prije početka svega. Ja ću vam pokazati svoj proces snimanja videa i šta ja se radim da videi koje ja snimam nastanu. Naravno, za neki drugi tip videa koji se objavljaju na YouTube je sigurno proces nešto drugčiji. Ja ću vam pokazati kako ja to radim na primjeru svog videa. Pa krenimo. Svako pisanje videa... Svako stvaranje mojih videa kreće s pisanjem scenarija. Ovisno o trenutku inspiracije i raspoloženju, scenarij je nekad detaljan, riječ po riječ sve ono što želim da bude u videu, a nekad je samo jednostavni outline onoga što želim da video sadrži. Držim li se scenarija od riječi do riječi ako je detaljan? Najčešće ne, ali je dobro imati nekakvu konkretnu strukturu i dobar orijentir da znam šta sve želim reći u jednom videu, pa ga s vremena na vrijeme pogledam. Također, u scenariju uključujem i upute o tome koji kadrovi mi trebaju i gdje ih sve moram snimiti. Dok pišem scenarij, ako mi dođe trenutak inspiracije o tome kako bih htio editirati neki dio u scenariju, i to si zabilježim. Nikome ne tjera da se čvrsto držim tih vlastitih uputa, ali nekad stvarno jako dobro dođu. I ono što je najvažnije, ljudi bi rekli joj pa pisanje scenarija i trošenje vremena, staneš pred kameru i pričaš. Ok, ako je to taj tip videa gdje želiš imati neku ispovijest i samo reći sve što ti je na pameti. Ali ako imaš neku ideju koju onda želiš pretočiti u video, scenarij ti ima nekoliko benefita. Scenarij krati vrijeme snimanja, scenarij ti krati vrijeme editiranja videa, scenarij omogućuje to da kad imaš neku ideju zabilježiš ju na papir i onda kada imaš vremena snimiš taj video, jer nekad ideja zna ispariti, a ti nemaš video. Daje ti taj neki dojam da si profesionalac i da znaš što radiš i da je to onako kako treba biti. Scenarij ti omogućuje da neke stvari koje bi na licu mjesta dok snimaš video zaboravio, da ih se podsjetiš. Za pisanje detaljnog scenarija mi treba nekih pola sata ako je trenutak inspiracije i ako točno znam o čemu želim da video bude. Nakon što je scenarij gotov, to je najčešće u mom slučaju isti dan, krećem na snimanje videa. Video snimam sa svojim Canonom M50, sa svojim Rode video mikrom, stativom koji stavim u kut i krenem sa snimanjem videa. Kod snimanja videa mi je najvažnije naći mjesto gdje mi je dobro svjetlo i to je za mene tu u ovom kutu između dva prozora gdje je kamera u kutu sa stativom i mikrofonom na sebi. Druga važna stvar mi je zvuk. Zvuk snimam sa svojim Rode video mikrom koji stavim na vrh kamere, uštekam ga u kameru i on je good to go, ne treba mi nikakva dodatna baterija, niti išta, automatski se zvuk snima kroz njega i spaja s videom. Postavke za to kako se zvuk snima u kameru su mi već unaprijed postavljene unutar same kamere, tako da ne trošim svaki put vrijeme na ovom mjestu. Uz ove sve promjene vremena, oblaka i pitaj Boga čega, snimim sav izgovoreni tekst. Najčešće, da bi si uštedio živaca, malo pričam s kamerom prije nego što je uopće uključim, zato što je situacija dosta awkward i čudna jer pričaš sa okruglim jednim okom koje ne znaš gdje trebaš gledat, pogotovo zato što na mojoj kameri ja još tu imam ovaj monitor koji onda odvlači pažnju, želiš se vidjeti, ne trebaš se gledati, ali ti opet treba da znaš kako kadar izgleda kad sjedneš, da li si u fokusu jer sve radim sam. E sada, što se tiče postavki, snimam 24 sličice u sekundi. Blendu pokušavam ostaviti što otvoreniju jer kao što možete vidjeti želim da mi pozadina bude mutna, da ne vidite nered ako ga imam u pozadini ili da ga vidite slabije. Ekspozicija mi je na 50, dakle duplo od broja sličica ili frame-ova u sekundi koje snimam. ISO najčešće ostavim na automatski jer se on puno ne mijenja kad stoji na jedno te isto mjestu kamera, ali ipak da mi kompenzira ako se nešto dogodi sa svim prilikama oko mene, budući da koristim prirodno svjetlo. Što se tiče zvuka, zvuk mi unutar kamere postavljen na manualno. Postavljen je tako da kada stavim mikrofon i kada krenem snimati, pogledam na ekrančić da vidim da li mi u najglasnijim momentima zvuk dolazi do nekih minus 12 decibela i tada znam da će mi zvuk biti najbolji što može biti sa ovim mikrofonom koji imam. Nisam od ponavljanja i milijun take-ova, ako imam detaljan scenarij pogledat ću u njega i vjerojatno će mi trebati više vremena ako želim da taj video baš tako izgleda, ali nekad volim i da je prirodno i nekako rough around the edges i da bude što autentičnije, više nego iscenirano i baš kadar po kadar. Nekad se jednostavno
kad počnem pričati s kamerom dogode neki cool trenuci koji onda ne može nijedan scenarij koji ja napišem obuhvatiti. Zato što scenarij se kod mene sastoji najviše od izgovorenog teksta i kadrova, a u ovoj komunikaciji direktnoj se može nekad dogoditi da kažem nešto super cool. U većini slučajeva B-rollu snimam nakon što snimim ovdje sjedeći govoreni tekst u ovom tipu videa. Nekad, recimo... Otkriću vam tajnu, video gdje sam fotkao fotke sam snimio B-rollu prije zato što mi je bilo dobro svjetlo i cijeli dio gdje ja hodam po stanu i radim kadar za fotku. I snimim zapravo prije nego što sam vam ispričao šta ću sve napraviti i onda sam odmah samo nastavio i editirati tu fotku. Trikovi! Nakon što sam sve snimio što sam planirao, kreće po meni najzabavniji dio produkcije videa, a to je montaža i editiranje. To može stvarno jako dugo potrajati, ali me to najviše od cijelog ovog procesa zabavlja. E sada, kako izgleda moj proces editiranja? Kad snimim sve što sam htio, sav materijal importiram u program u kojem editiram, a to je trenutno Premiere Pro. Prvo od svega napravim rough cut koji slijedi scenarij ili outline, dakle da mi je u videu sve ono što sam htio reći u videu. To je nekakav prvi korak gdje isjećam sve i slično i ostavim samo konkretnu priču. Ako ima B-role, dodam B-rollu na mjestima gdje mislim da bi B-rolla trebala biti, gdje sam ju isplanirao. I onda krećem drugu turu gdje pregledavam video i pokušavam dodati neke fora efekte ili neke zabavne momente tamo gdje mislim da dobro odgovaraju ili tamo gdje znam da sam ih unaprijed zapisao unutar scenarija, pa mi to može čak nekad jako pomoći jer taj proces se zna odužiti i onda nakon što editiraš pola videa više ili nemaš ideje ili nemaš snage i onda ako si u scenariju prije zabilježio ovo bi se moglo zoomirati ili ovdje makni muziku jer je bitan point ili ovdje dodaj i grafiku. I onda zadnji krug pregledavanja pokušavam editirati koliko god mogu color i popravljam audio prilično jednostavno. Zadnji korak je nalaženje muzike. To nekako ostavim za kraj, opet naravno osim ako nisam imao neku ideju tokom osmišljavanja videa kakva muzika bi mi pasala pa sam si zabilježio, ali to mi je nekako zadnji korak gdje onda dodam određeni mood videu. To zna dosta dugo trajati jer moraš paziti na to da ne iskoristiš muziku koja ima copyright na sebi, pa onda moraš pregledavati milijun sati besplatne muzike. Onda isto tako lako je naći bilo kakvu besplatnu muziku, ali dobru ili onu koja mi se sviđa ili za koju mislim da mi paše, treba vremena. Znam da sam vam obećao da ću snimiti video o tome detaljnije kako ja editiram svoje videe i koji je proces i obećavam doći će taj video. Stay tuned, sigurno ću ga snimiti. Sada, da pričamo o bilo kojem videu, to bi bilo to. Međutim, s obzirom da taj video ide na YouTube, thumbnail. Thumbnail je ko mini marketinška kampanja za video. Kako ja to radim? Ja najčešće nađem neki moment u videu gdje imam neku ekspresiju dramatičnu ili intenzivnu, što nije teško jer sam očito kralj mimike. I to iskoristim za thumbnail. Importam u Photoshop i tamo onda dodam tekst i napravim thumbnail onako kako mislim da će biti dobar. Iskreno, mislim da je to možda područje gdje se mogu upgradeat. Zadnji korak kada je sve gotovo, kada je video uploadan, kada je thumbnail postavljen je optimizacija videa. Naslov, opis, tagovi, linkovi na kraju videa i slično. To sam donekle objasnio, odnosno bolje objasnio u posebnom videu o ključnim riječima, pa možete njega pogledati. I eto, 10-ak sati, recimo kasnije, uz pisanje scenarija, snimanje, editiranje, thumbnail, video je spreman za to da ga svijet vidi. Ono što definitivno je, što više videa snimite, to će vam proces biti više automatski. Značite točno kada ste najbrži, za što vam treba koliko vremena, usavršite scenarij, to vam isto puno skrati vrijeme jer onda ne tragate po videu razmišljajući o tome možda bi ovaj dio bio dobar tamo ili šta da stavimo ovo tu, jer znate koji vam je flow videa, koji je tijek misli koje ste htjeli reći i nema potrebe onda za eksperimentiranjem toliko montaže. I to je to je otprilike moj proces. I to je otprilike moj proces izrade videa za YouTube. Nadam se da vam je bilo zanimljivo. Nadam se da vam je bilo korisno, nadam se da će vam pomoći da vi definirate svoj neki proces izrade videa za bilo koju društvenu mrežu ili uopće ne za društvenu mrežu nego čisto izrade videa ako vas zanima videoprodukcija. I nadam se da ćete lajkati,
komentirati i subscribe-ati se na moj kanal. Svake srijede sam tu sa novim savjetima i sa pokazivanjem toga kako za mene ide ovaj eksperiment zvan YouTube. I do iduće srijede uživajte, budite mi dobri i pusa svima. Kako je ne gledaj tamo, nego gledaj tu. Što bi se u videu trebalo naraziti.